Ona osoba koja ne moli, pitanje može li se nazvati vjernikom, jer molitva je higijena duše, molitva je hrana našem duhu, molitva je ona kojom iskazujemo vjeru i kojom hranimo našu vjeru. Tako molitva nije samo nekakva prošnja Bogu da usliši neke naše želje i naše molitve kršćanska molitva je prije svega traženje očeve volje, traženje božje volje u našem životu. To znači da ona nije uspješna samo onda kad se ispuni ono što mi želimo, nego ona je uvijek uspješna. Mi moramo imati takvu vjeru da prihvaćamo i suprotne rezultate od onoga koje mi smo u početku željeli postići, jer mi se u molitvi odričujemo svoje volje, jer vjerujemo da je volja Božja bolja u našem životu. Možda bi po najbolje bilo to objasniti primjerom djeteta koji ima želju, ne znam, dobiti mobitel, a roditelji mu ne žele dati taj mobitel jer opravdano smatraju da je prerano to za dijete i da neće dobro utjecati na njegov odgoj. Onda će mu roditelj odbiti i ispuniti tu želju. Iako je dijete radno tada razočarano, s će shvatiti da je ta volja roditelja bila dobra, i ispravna i jednog dana će možda reći svojim roditeljima hvala što mi tada niste kupili mobitel. Evo tako je i naša molitva u odnosu prema Bogu ocu Ona mora biti takva da nas vodi nekad u patnju, da nas vodi u odricanje. Naša molitva mora biti prihvaćanje križa. Evo, to je razlog zbog čega mnogi ne mole, odnosno, rekao bi krivo, mole. Odnosno, mole sebično, mole na način da, to, da je to prosjačenje nekakve svoje volje, i onda se brzo ohlade, razočaraju kad vide da ta molitva nije uslišana i na pitanje imali takva osoba uopće vjere. S druge strane, molitva je održavanje odnosa. Kako može neko reći da drugoga ljubi ako nema nikakvu komunikaciju s tom osobom? Tako i mi, ako nema molitve, ako nema našeg osobnog razgovora s gospodinom, kako onda možemo reći da ga ljubimo? da se trudimo upoznati njegovu volju, vršiti o svome životu. Evo, neka vam ono, ovih nekoliko riječi o molitvi bude na poticaj, na ohrabrenje i na to da ne odustajete, nego da samo shvatite da je možda moša, ne možda, nego sigurno vaša molitva već uslišana, samo nije njezin ishod onakav kakav ste u početku imali. Jer za molitve Bogu moramo biti potpuno otvoreni, не головой, в своей той воле.